Temelj svake bogoslovije, pa tako i riječke, jest odgoj mladih ljudi, svećeničkih kandidata. U riječkom bogoslovnom sjemeništu Ivan Pavao II. Trenutno boravi 21 bogoslov iz 5 biskupija, riječke, zadarske, gospičko-senjske, porečke i pulske, te krčke. Odmah do bogoslovije nalazi se teološki fakultet kojega bogoslovi redovito pohađaju. Vodstvo, savjet, pouku i podršku u sjemeništu pružaju im rektor, vicerektor i duhovnik. Poslušajte što su nam rekli kako oni, tako i neki bogoslovi. Pa evo, ovo sjemenište je izrazito možda popularno u Rijeci, zato što je 2003. godine za svoga trećega posjeta Hrvatskoj papa Ivan Pavao II. U njemu ocio. Sama zanimljivost je, koju možda mnogi Riječani ne znaju i vjernici grada Rijeke, da je ovo sjemenište zapravo ne bi bilo završeno da papa Ivan Pavao II. Nije nadbiskupu Pavlišiću krajem 1987. godine dao jednu donaciju od 100.000 američkih dolara koja je bila nužna i neophodna da se sjemenište završi. Kad je 2003. kad je ušao u ovu prostoriju, ovaj lobi sjemeništa, evo i sam sveti otac naišao je na ovaj svoj kip. Gdje piše, malo čudno, piše rečenica, gledao ovaj koga predstavljam dok je boravio u ovom bogoslovnom sjemeništu. Znači, u našoj bogoslovnoj kapeli također se nalazi i oltar na kojem je sveti otac služio misu, centralnu misu, ovdje na Riječkoj delti. Na drugom katu je i sama soba gdje je ocio. Evo, prije nekoliko godina u tu sobu smo stavili jednu posebnu relikviju u kojoj je smještena kapljica njegove krvi, koju nam je poklonio njegov dugogodišnji tajnik, ne samo kao pape, nego kao krakovskog nadbiskupa, današnji krakovski nadbiskup, kardinal Stanislav Điviš. U kasnijim godinama krenio sam za Krist. Isus na jednom mjestu govori da nikada nije kasno. Znači, spominje radnika prve i posljednje plaće. Svakome je plaća jedan denar. Pošto mi se put bliži kraju prema đakonstvu, zahvalan sam Isusu na milosti da u ovim godinama dolazim prema kraju. Iako Bog dragi da, jednog dana budem svećenik, jer je Isus jedini put, istina i život. Temelji ove kuće bogoslovnog sjemeništa jest formacija. Formacija znači upravo dati bogoslovu, kandidatu svećeničkom, duha da kreće i da srijedi na onaj najpraktičniji način. A kroz taj praktičan način možemo opisati pet temelja formacije. Prva je ljudska formacija, druga je duhovna, treća je intelektualna i četvrta je pastoralna. Znademo da govoreći, možemo puno govoriti o ovim četiri formacijama, nije jednostavno, ali ono što se traži u ljudskoj formaciji jest uravnoteženost. Traži se upravo onaj žar da svećenik, to je prvo kao bogoslov i nakon toga kao svećenik, želi sa jednim ljudskim žarom slijediti i pokazati drugima put prema Kristu. Moj duhovni poziv, mogu reći, je malo neko bilo iznenađenje za samoga mene, ali evo, odlučio sam se za taj put. U svakom slučaju, da me netko pitao prije 15 godina hoću li biti ovdje, hoću li danas stajati ovdje kao bogoslov, vjerojatno to ne bih ni zamišljao, kamo li dao potvrdan odgovor. Duhovnik posebno se vidika evanđeoskog dozrijevanja ima pružati materijal za promišljanje i produbljivanje, ali onda i za razlučivanje u običnim svakdašnjim stvarima, a pogotovo što se tiče našega životnog usmjerenja prema svećeništvu. Kada sam trebao ući u sjemenište, u malo sjemenište u Zadar ili ovdje u bogoslovi, onda sam mislio da ću ovdje naći anđele. Anđele koji lebde i koje po cijele dane mole i možda idu na fakultet. Onda sam shvatio, pa čekaj, to nije tako. Poziv je nešto drugo, a onaj koji je pozvan je skroz nešto drugo. Onda sam shvatio, kada sam došao u bogoslovi, kada sam vidio kako stvari funkcioniraju, kako tu treba dosta raditi na sebi,
dosta raditi u odnosu, kao prvo u odnosu s Bogom, u odnosu s drugima, pa i u odnosu sa svima jel, s kojima živiš, onda sam shvatio da poziv treba živjeti na poseban način, da se to treba truditi, treba se truditi, treba moliti iz dana u dan i uvijek treba biti aktivan, kao što su nekad, kao što i danas zapravo, nogometaši kad treniraju, onda treniraju cijeli život, treniraju to svoje. Tako i mi sam shvatio da mi trebamo trenirati svaki dan, a naš trening je upravo molitva, sveta misa i da kako faks. To je ta obaveza koju svi pokušavamo izbjeći, ali i s vremenom ti Bog pošalje, Bog ti da neku spoznaju da je to isto dio poziva i da to moraš prihvatiti. I eto, kad se čovjek otvori tome, kad shvati da je poziv, da nije samo kao jedna crta koja ide, nego da su to različite linije koje povezuju tu jednu glavnu liniju tog poziva Isusovog, onda shvatiš da je zapravo poziv nešto što je rekao bih, neopisivo, kao što ima ona pjesma neopisivo, tako i poziv neopisivo. Svatko tko je prošao ovu formaciju, čak i ako nije postao svećenik, pamti ju kao značajno životno iskustvo. To je škola koja uči životu i ljudskosti, daje intelektualnu naobrazbu, potiče duhovnost i pruža praktične pastoralne smjernice. Molimo za duhovna zvanja diljem svijeta i Lijepe naše, a posebno za zvanja u našoj nadbiskupiji. Neka nam Gospodin po zagovoru svetog Ivana Pavla II. Pošalje puno svetih svećenika koji će proći kroz ovu našu bogosloviju njemu posvećenu.